Mladi Gabriel Veočić višestruki je prvak Hrvatske u boksu u kategoriji mlađih seniora do 75 kg. Idući mjesec očekuje ga svjetsko prvenstvo koje će se održati u Budimpešti, gdje se kvalificirao kao jedan od 8 predstavnika iz Europe. Će jako teško, velika konkurencija, prvi 8 iz Europe ide, koji sam se ja plasirao kao peti, te imao sam već pripremni mečeva u Srbiji, u Subotici, koji sam pobijedio Srbina, domaćina, te i izgubio Galanđelina koji je postao, koji je azijski prvak. Ja, najbolji u svijetu, a iz Azije, prvenstvo Azije, to je kao prvenstvo Europe, dolazi 8 najboljih, pa imamo tamo interkontinent Amerike, Kanade i Kube, gdje samo najbolji dolaze. Znači, bit će 28 najboljih boksača u svijetu na svjetskom prvenstvu. Brutalna konkurencija, rećemo, na prvenstvu Europe bilo isto 29 boksača, i sa dvije pobjede Gabriel morao izboriti plasman na ovo svjetsko prvenstvo. U tijeku su intenzivne pripreme. Jake su pripreme, imam 2-3 treninga dnevno, po 2-3 sata traju treninzi. Nadam se ući među prvih 8, da najbolje preuzeti medalju, te se klasirati na olimpijadu mladih, koji se prvenstvo na Arnesu. Pa nema odmora, naprijed jutro se odradio 15 km trčanje, pa između toga ima teretanu i sad ovaj boksački trening, završni trener. U ovom dijelu ćemo raditi najviše na sparingu i na osjećaju. Prije smo radili na snazi izdržljivosti, sad prelazimo na specifičan dio, to je ringovska forma se tako zove, gdje gradimo na osjećaju i sparingu. Na natjecanju će Gabriela kao i uvijek pratiti otac i trener Pero, koji je imenovan i izbornikom hrvatske reprezentacije u kategoriji mlađih seniora. Hrvatski boksački savez odabire izbornike na temelju rezultata koji boksački klubovi postižu. Ja sam već 2 godine juniorski izbornik, postigao, imam najbolju ekipu juniora, to je od 14 do 16 godina. Sad po prvi puta sam izbornik za mlađe seniore, to je od 16 do 18 godina. To su sad 2000 i 2001. godište. Imam 3 državna prvaka, to je Leon Majstorić do 64 kile, Marko Peć do 81 kilu i Gabriel Leoč do 75 kila. Njih trojica su bili na europskom prvenstvu, gdje je najbolji rezultat ostvario Gabriel Veočić, 5. mjesto, i gdje se kvalificirao za svjetsko prvenstvo. Imam veliku podršku od oca koji je izbornik mlađi seniora, te vodi mene i cijelu reprezentaciju na mlađi seniorsko svjetsko prvenstvo. Nije ništa popustljivi prema tebi, možda čak stroži. Malo stroži. Nastavak je ovo dobrih rezultata koje boksački klub Brod ostvaruje zadnjih godina. Boksački klub Brod se takmiči u prvoj hrvatskoj boksačkoj ligi, gdje od 38 klubova koji se natječu zauzeo 5. mjesto ove godine. I najbolja ekipa mlađih seniora, kao što sam rekao, tu imaju mlađi uzrasti koji su jako dobri i jako već 3. godinu uzastopno ide u pravoj putanji u uzlaznu. Uz nastavak dobrog rada u nove uspjehe ne sumnjaju.